Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Destinacije Hrvatska. Lijepi pozdrav. U ovoj emisiji otkrivamo kako se protiv manjka gostiju bore Hvarani, ali i vlasnici mini kruzera iz Krila Jesenice. Goran Milić otkriva planove za razvoj turizma na Pelješcu, dok je Ana Blankar susrela poznate influencere u Dubrovniku. Dijeleći sudbinu cijelog južnog Jadrana, Hvar za sad bilježi vrlo mali broj gostiju. Ipak Hvarane ne napušta optimizam, a dio njih koristi lošu situaciju kao priliku za podizanje razine usluge. Najduži, najsunčaniji, najljepši, najposjećeniji. S puno superlativa godinama se priča o otoku Hvaru. No isto se ne može reći za početak ove sezone. Iako je obustava letova učinila svoje, turistički djelatnici zavrnuli su rukave i spremno očekuju željeni dolazak gostiju. Nažalost, ove sezone zbog ove situacije s covidom došli smo u 6. mjesec 15.6. a da toga nije bilo, došli bi već oko 1.4. da otvorenje bude prije Uskrsa, poslije Uskrsa. Čekaju se letovi iz Britanije, treba nam mladih ljudi, ovo većinom sad trenutno što imamo, to su sve većinom gosti koji tu već posjećuju godinama. Ove godine je sigurno izostalo negdje oko 4000 sezonskih radnih mjesta. Prošle godine smo imali negdje oko 5000 sezonaca koji su odradili do sada najuspješniju turističku sezonu u gradu Hvaru. Iz turističke zajednice stižu i prve ovosezonske brojke. Pa evo, početak 7. mjeseca brojimo negdje oko 1000 noćenja dnevno, dolazaka negdje između 100 i 150 dnevno i prvenstveno brojke su na razini od 14 do 20%, ovisi o mjestima koje pripadaju gradu Hvaru. Sezona je takva kakva je, ušli smo u mjesec srpanj, prvenstveno očekivajući veći dolazak gostiju iz autodestinacija, ali otvaranjem zračnih koridora otvara se i sve veći dolazak prvenstveno britanskih gostiju koji su već tradicionalni gosti u Hvaru. No zbog obustave aviolinija struktura gostiju ove godine nešto je drugačija. Vraćaju nam se Njemci, mahom sve gosti koji su nekad bili tu i koji hoće vidjeti sad Hvar u ovom stanju, s obzirom kakav smo mi turizam imali prije, i Slovenci znači nam se vraćaju. Međutim je interesantan taj trend, recimo Nizozemci koji prijašnjih godina nisu bili u tolikom broju, Slovenci, Austrijanci, Njemci. To je onako sad nekakva situacija u koju ćemo se morati uklopiti. Kako stvari stoje, privatni iznajmljivači ostaju nešto praznijih džepova. Prije korone je booking bio jako dobar i cijene su bile u skladu sa prošlogodišnjim, tako da nismo imali nikakvog problema. Nakon korone je sve stagniralo, znači veliki broj otkaza i sada se to malo, ajmo reći, popravlja situacija, ali to je daleko ispod prosjeka. Slična je situacija i u manjim obiteljskim hotelima, ali i velikim turističkim kompleksima, pa prilagođenim cijenama nastoje privući goste. Mi smo izašli s jednim prilično dobrim last minute ponudama, 30%, čak i 40% za nekakve duže boravke. Tu smo napravili nekoliko akcija što se tiče da privučemo naše goste, a kažem, to ćemo samo sada vidjeti u dogledno vrijeme koliko se to isplatilo ili ne, ali evo za sada sve izgleda dosta pozitivno. Odsustvo velikih gužvi ugostitelji koriste kao priliku da uslugu podignu na još veći nivo. Napravili smo novi meni koji se bazira na našim namirnicama, pogotovo namirnicama koje su posvećene gradu Hvaru kao lavanda, ulje, ružmarin i sve to. Dosta toga smo iz mora izvadili da pokažemo i našim i stranim gostima kako je to uistinu i da se pokažemo. Nautičari su, čini se, jedini koji sa ovom sezonom nemaju problema. Iako statistički podaci pokazuju da je određeni broj rezultata u nautici manji za 40%, ove godine je stvarno došlo do velikog povećanja broja nautičara na području grada Hvara i nautičari su definitivno turistički proizvod koji ove godine spašava hvarski turizam. Iako su prethodnih godina pokazali da imaju sve što je potrebno za turistički uspjeh, kontrola je ove sezone u rukama globalne epidemiološke situacije. Trenutačna situacija i broj rezervacija koje svakodnevno pristižu pokazuju da bi mogli doći do tih brojki, možda čak i povećanje i ostvarivanje nekakvih 40% prošlogodišnjih rezultata. Ipak, Hvarani optimizmom demantiraju statistike. Raspoloženje nije katastrofično, znači ljudi su svjesni svega, ljudi će i prihvatiti da ova sezona bude, ajmo reći, izgubljena.
sa minimalnim prihodima, ali su još uvijek entuzijasti, još uvijek vjeruju da će to se vratiti na staro. Želimo da se svi, da tako kažem, dovučemo do sljedeće sezone ranjeni, a ne mrtvi u tom smislu. Znači da ovu barem budemo na nekakvoj nuli pa da se dovučemo do one sljedeće malo jači. Turisti zasigurno nisu zaboravili svoju omiljenu hit destinaciju. Čim se otvore granice i putovanja budu neometana, nema razloga da Hvar opet ne zasije u punom sjaju i vrati se trendu rasta koji iz godine u godinu obara rekorde. Malo mjesto Krila Jasenice na cesti između Splita i Omiša poznato je po svojoj floti mini kruzera i luksuznih brodova. No većina tih plovila usidrena je u lukama jer nedostaje gostiju iz zemalja poput SAD-a, Australije i Velike Britanije. Glavno je pitanje vlasnika brodova sada kako privući goste iz bližih europskih zemalja. Trogirska luka za ljetnog popodneva. U gradu plovljavaju 3 od 150 plovila flote brodara iz Krila Jesenice. Da je sezona uobičajena, Kriljani bi domaće luke ispunili svojim brodovima. No ove godine većina gostiju korona kriza spriječila u dolasku. Ne i Njemce. Wir fahren seit 20 Jahren nach Kroatien, seit 2000. Und das ist auch dieses Jahr die 20. Fahrt auf einem Riva-Schiff. Und durch Corona hatten wir dieses Mal Angst. Meine Frau war ganz traurig, dass die Fahrt nicht stattfindet. Weil das ist die schönste Urlaubsreise, die wir uns vorstellen können. Dolazak njemačkih turista bio je ključan za prve plovidbe, koje su umjesto krajem travnja počele u drugoj polovici lipnja. Ovi gosti koji su došli, to nisu gosti koji su bukirali sad nedavno, to su gosti koji su bukirali ova putovanja već prije korone i oni jednostavno samo nisu odustali. To su bili oni najhrabriji. Ja bih rekao da su to gosti koji se ne boje, ali su izuzetno oprezni. To se vidi po njihovim reakcijama na brodu, ali mislim da mi na ovim brodovima možemo njima pružiti maksimalan komfor i zaštitu. Mi sutra krećemo su 2 broda po 15 ljudi, a to je mogao ukrcati sve jedan brod upravo zato da bi se gosti mogli biti komodni. Na brodove Jeseničana gosti dolaze posredstvom nekoliko agencija koje su poslovanje prilagodile novim okolnostima. Stvari se miču s mrtve točke, mi smo trenutno u pogonu sa cirka 40% naše flote, s tim da naravno oko 60% je maksimum kapacitet po brodu koji trenutno punimo, iz razloga da se gosti na svakom brodu osjećaju sigurnije zbog same manje gužve. Uz rivu, nezaobilazan turoperator za ovaj tip turizma je Katarina Line, specijaliziran za goste s dalekih tržišta. Zbog ukidanja letova trebalo se brzo okrenuti novim tržištima, kao i prilagoditi cijene. Ima nešto i naših gostiju što nas izrazito raduje, jer nekako uvijek mislimo da naši ljudi su već vidjeli sve po Jadranu, da ih Jadran ne zanima, tako da su naši gosti definitivno ciljana skupina prema kojoj ćemo ići ove godine. No osim njih, naravno, zanimljivi su nam i gosti iz svih zemalja u susjedstvu. Velike agencije financijski sudjeluju u gradnji luksuznih brodova, pa čine sve kako bi donekle spasile sezonu o kojoj ovise cijele obitelji. U nas vam se u Krilu kaže da vam je brod znači član familije. Znači, mi nemamo brod, mi imamo jednog dodatnog člana familije koji u nas u luci, o njemu se skrbi i brine kaj za živo biće. To je naš život, to je naš način života i mi smo 100% uključeni u to. Kriza neće pogoditi samo obitelji vlasnika brodova. Kapetan, koji ovo ljeto po svemu sudeći neće zaploviti, pojašnjava kako je problem širi. Tu imamo najprije brodograditelja koji radi brod. Kad se brod napravi trup, brod se dovuče ovdje u Krilo Jesenice, u luku i onda se dovršava. Tu imamo zaposlene vodoinstalatere, električare, ljudi koji postavljaju klimu, svu instalaciju, radare, GPS-e, znači to je, dnevno zna biti po 50 ljudi. Jednom kad se brod napravi imate ljude koji vas opskrbljuju sa hranom, imate sa pićem, ljude koji čiste brod. Među popratnim djelatnostima je i pranje rublja. Mlada Kriljanka, kojoj je to temeljni prihod, prije nekoliko godina dobila je potporu Hamaga kao žena poduzetnica ispod 30 godina. Posao se razgranao, pa je njezina praonica do ove sezone održavala 50 brodova s 12 zaposlenih. Najviše žalim za mojim djelatnicama koje su, tako reći, vraćaju se svake sezone i koje cijelu godinu ovise o radu u mene tih 6 mjeseci.
Da bi se problem sezonaca riješio, potrebno je privući goste koji bi ipak htjeli putovati. Putno osiguranje trenutno ne pokriva u slučaju da se desi korona na brodu, znači ne pokriva 14 dana karantene, ne pokriva troškove liječenja. Znači tek kad se to uključi u cijenu putovanja, taj rizik, onda možemo očekivati da će se vratiti i gosti sa tih dalekih destinacija. Dok se gosti ne vrate, brodari trebaju plaćati kredite. Banke su im izašle u susret, uvevši moratorij od 6 mjeseci do godinu dana. Međutim, već sada je izgledno da će biti potrebno učiniti više, pa apeliraju da se poček maksimalno produži. Iz trećine sezone, u najboljem slučaju ili bez sezone, znači mi nismo u mogućnosti otplaćivati naše kredite i znači apel bankama da pohitno, jer nismo sigurni da će i ta godina biti dostatna. Ako sljedeća sezona krene, daj Bože, normalno kao što bi trebala biti i kao što se nadamo, onda bi ti bilo dostatno. Međutim, ako bude sljedeća sezona se pokazalo da ne bude u onim razmjerima koje mi očekujemo, onda nismo sigurni da će i ta godina dana kredit odgode biti dostatna. Predlažu i da se zadrže potpore za očuvanje radnih mjesta. No treći apel je posebno važan. Apel ide mojim kolegama, brodarima, koji su počeli raditi i koji će raditi nešto kroz ovu sezonu, da se striktno pridržavaju epidemioloških mjera koje je prepisao stožer, jer ne bi smjeli doći u situaciju da mi sami, ne daj Bože, ovu granu koju sidimo da je još ugrozimo. Znači moramo se striktno pridržavati, to ne samo i brodari, nego cijeli turistički sektor, jer evo vidite što se događa ove zadnje dane, ta korona je opet se vraća, tako da bi morali tu biti ozbiljni i shvatiti to ozbiljno. Gradnja mosta daće poticaj za daljnji razvoj turizma na Pelješcu. U planu je već i prvi hotel s 5 zvjezdica u uvali Prapratno kod Stona, koju je posjetio naš Goran Milić. Pelješac u prvoj trećini srpnja. Veliki poluotok koji se kroz povijest nije osobito turistički profilirao, jer bilo je tu sjajno vina i poljoprivrede, bila je velika solana, novce su zarađivali znameniti kapetani duge plovidbe. Ali Pelješki most će puno toga promijeniti. Trebao bi biti gotov do kraja ljeta iduće godine. Vi ste na kraju pristupnih cesta od Pelješkog mosta. Hoće to biti na vrijeme? Pa, ako i ne bude na vrijeme, mislim da neće biti nekakav zlo, jer bitno je da budu završene. A bit će završeno, to je najvažnije. A sad pogledajte ovo iza mene. To je uvala Prapratno kod Stona. 50 godina se tu samo kampiralo, a uskoro će biti izgrađen hotel od 5 zvjezdica. Hotel bi bio poseban zato što bi bio prvi pravi hotel i veliki resort na poluotoku Pelješcu, koji se nalazi u neposrednoj blizini otoka Mljeta. Nije daleko od prelijepe Korčule, nije daleko ni od Međugorja kao već poznatog turističke destinacije, a s druge strane imamo cirka 50 minuta vožnje do Dubrovnika, što to čini dodatno interesantnim ovaj hotel. Pero Vičan, velike ambicije, jer se slaže općina s time? Apsolutno, županijski prostorni plan je već taj dio priče usvojio, a mi imamo uskladi se sa županijskim prostornim planom. To je i u ovom momentu i radi. Hotel je 5 zvjezdica zahtjevan, ali on i prlja. Uvalu, prlja, okoliš. Kako mislite riješiti to? Mi moramo poštivati maksimalno sve svjetske ekološke standarde. Imamo tu jednu relativnu sreću da tu u neposrednoj blizini prolazi kanalizacioni sustav otpadnih voda od naselja Neuma na koji ćemo se priključiti, a inače druge potrebne infrastrukturne stvari imamo, struju, vodu, to već imamo tu, jer ovdje se već nalazi autokamp više od 50 godina. Ljudi me pitaju, Pero, je li trenutak ići u tako veliki projekt skupi? A ja imam za to odgovor, jednu našu narodnu mudrost ovdje u Primorju i Pelješcu, kad su ljudi stari rekli, kad vino ne možeš prodati, onda lozu sadi. A sada o kampu Prapratno, koji je u ovo vrijeme korone 9 desetkova. U ponudi bez popusta za jedan kamper sa 4 osobe, koliko je to na dan? To je nekih 200 kuna.
Od ovih 60 ovdje gostiju, po nacijama koji su? Nacije, što je zanimljivo ove godine, to su Slovenci i Njemci. Njemci koji inače dominiraju svake godine, ali ove godine su Slovenci oni koji su nam otvorili to. I vi dolazite ovdje koliko godina, kažete? 14 godina. Čemu se promijenilo nešto u 14 godina? Odnosi prema vama, prema Slovencima, nešto ste primijetili? Mi to ne osjećamo. Tu se čutimo kao kod kuće, kao doma. Kad mi dođemo u taj zaljev, nam srce stvarno zaigra. Ko da bi došla doma. Kako ste se navikli na koronu? U Švedskoj, a kako ovdje? Gdje je liberalnije? U Švedskoj je bilo liberalnije čitavo vrijeme. Sad je isto Švedska i ovdje. Znači, važno je da držimo distancu, da poštujemo pravila. Koliko u Švedskoj dođe na jednu svadbu, recimo, u prosjeku? 50 ljudi. U Hrvatskoj, u Bosni? 300, 400. Sad bi trebali malo zaustaviti svadbe. Kažu, naše more je skupo, cijene na Jadranu u usporedbi sa švedskima? Jeftinije, ali drugi je standard, pa ne znam, bi li se trebalo upoređivati jabuke i kruške. 200 kuna za 4 na dan, a dođete iz Švedske, iz Njemačke. Da nije korone, ovo bi bio raj samo tako. Hrvatska je za njemačke vozače najpoželjnija inozemna destinacija, pokazalo je godišnje istraživanje njemačkog autokluba ADAC. Najpopularnija europska regija je Istra, slijedi Gornja Bavarska, a na 3. mjestu je Dalmacija. Prema podacima HTZ-a od početka srpnja, Nijemci su u Hrvatskoj ostvarili gotovo 90% rezultata ostvarenog u istom periodu lani. Jadrolinija je uvela novu verziju mobilne aplikacije koja uz kupovinu karata i pretraživanje redova plovidbe i cijena nudi sve informacije potrebne za ugodno putovanje. Odsad možete provjeriti i informacije o stanju ili radovima na cestama, vremensku prognozu ili pregled gužvi u pristaništima putem HAK-ovih kamera. Izdavač tiražnih talijanskih novina La Repubblica u suradnji s turističkom zajednicom Rijeke pripremio je jedinstveni vodič kroz okuse i užitke Rijeke. Riječ je o kampanji za važno talijansko tržište, plasiranoj u svrhu promocije cijelog Kvarnera. Croatia Airlines tijekom srpnja širi mrežu svojih odredišta. Putnicima su na raspolaganju letovi iz Zagreba u 14 međunarodnih odredišta: Amsterdam, Atenu, Beč, Brisel, Dublin, Frankfurt, Kopenhagen, London, Minhen, Pariz, Rim, Sarajevo, Skoplje i Cirih. Nautička patrola Jutarnjeg lista stigla je do marine Punat. Dosad već 2 put pobjednice ovog izbora. Uz boravak u marini posada je posjetila i lokalni OPG koji proizvodi odličan sir. Nautička patrola Jutarnjeg lista stigla je i do Krka gdje se usidrila u marini Punat. Najveća i najstarija marina sjevernog Jadrana osnovana je 1964. Godinama dobiva priznanja, pa i lani osvojila zlatno sidro. Čak 1300 vlasnika brodova ovdje ima godišnji vez, a među brojnim korisnicima je i bračni par iz Slovačke. Sve imamo bez problema napravljeno, zato to volime, je tu dobre vreme, su tu dobri ljudja Hrvatske, mi volimo Hrvatsku, volimo ljudi hrvatskih, a zašto kad možemo, tak kad imamo vreme, dolazimo non stop u Hrvatsku. Dokonca i u Rabu imamo jednih prijatelja gdje smo kume. Zadovoljnim Slovacima susjedi su nakratko postali članovi patrola Jutarnjeg lista, kojima je cilj istražiti život u marinama, ali i više od toga. Svi znaju za plavu Hrvatsku, za predivno more, predivne plaže, skrivene uvale, ali u biti u sve to dolazi taj neki dodatni sadržaj autohtonog proizvoda, nekog kvalitetnog hrvatskog, koji se možda čak može za nautičare naručiti i na brod, a za one koji možda nisu na brodu, nego putuju ovako samo kao posjetitelji ili turisti, znači mogu doći na ta mjesta, posjetiti, probati. A odličan primjer spajanja zelene i plave Hrvatske je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, koje se nalazi u Korniću. Lijepa riječ vam daleko putuje i normalno dolaze kod nas ljudi iz marine i sukuda.
Pred malo su došli jedni čak i pješke. Muž i žena čuli su za nas, došli su pješke, popili su, pojeli su, kupili su sir, otišli su na brod, tu su imali dole brod, opet su se vratili kroz par dana, onda sve jedan drugomu pričaju o našemu siru, o našim proizvodima. To vam je sve povezano jedno s drugim. Obitelj Mrakovčić početkom godine uložila je znatna sredstva u novi restoran, siranu i klaonicu. Korona kriza ih je pogodila, ali kupci i gosti se vraćaju. Sada ih više od korone muči činjenica da zbog čagljeva gube ovce, pa mole nadležne da im pomognu. Pritom ne odustaju. Osvajaju nagrade za sir, čija je tajna na izgled jednostavna. Najveći je faktor čistoća, higijena. I ispaša ovaca. Zdrave ovce, zdrava paša i čista proizvodnja. Uživajući u siru, kovali smo planove za posjet novim marinama. Susret s onom na Krku uvjerio nas je da ovdje gosti imaju pregršt razloga za zadovoljstvo. U vremenima oskudnog turizma Dubrovniku je dobrodošla svaka reklama. Ovih dana posjetili su ga svjetski influenceri s kojima je razgovarala Ana Blankar. Kamo god krene, ova skupina prijatelja i influencera na društvenim mrežama pod budnim je okom milijunske publike. Kako su za svoje prvo putovanje nakon karantene odabrali Južni Jadran, neočekivano su postali turistički ambasadori Hrvatske. Koliko ih ljudi prati? Close to 3 million. How happy do we look? It was incredible. It was such a nice experience, and it's not like too crowded. You don't have like this many parties. We just can have enjoy time for ourselves and good quality company. For influencers, it's a dream because we have the streets to ourselves for photos. Hofit Golan, Londončaka s izraelskom i kanadskom putovnicom, proglašena je najvažnijom lifestyle influencericom u prošloj godini. Njezina glamurozna putovanja prati gotovo 2 milijuna ljudi. This trip is really my first time being able to feel like I'm seeing Croatia, enjoying Croatia, understanding Croatia. And my followers and all my friends and their followers, we're getting the same comments. Thank you so much for showing us this beautiful country. Please show us more food, more spots, more everything. They just want to see more, and we've all had messages of people that have now booked holidays to come here. So can we expect Hofit every year on a holiday in Croatia? Yes, for sure. Za Maju Malner, Slovenku s londonskom adresom, ovo nije prvi godišnji odmor u Hrvatskoj. No, uz pomoć Hrvatske turističke zajednice i hotela u Dubrovniku, najljepši je do sada. A ja recimo, meni pogotovo sad, pošto ljudi ne putuju puno, meni stiže poruke non stop, svi kao, ne mogu da verujem, toliko sam inspired by your trip, nikad nisam očekivala da je Hrvatska tako lepa, svi su toliko iznenadeni, pogotovo sad, jer ljudi ne putuje puno i puno ljudi me pitalo jer se može ući u Hrvatsko, jer mogu da planiram putovanje, kako, šta. Tako da već mi par isto i neka moja mnogo bliska drugarica mi reka sa mužom sad bukiramo sve, reci mi hotel koji najbolji, sve svi su toliko oduševljeni jer mislim da smo mi stvarno nekako napravili dobar posao da promoviramo, mislim meni je bilo u interesu da predstavim sve kao što jeste i ja sam stvarno iznenađena i stvarno obožavam i Stari grad i sve, mi se toliko sviđa. Nizozemac Jesse Nister živi u New Yorku, gdje radi kao televizijski glumac i influencer. I didn't expect it to be so beautiful. I think it's very underrated, to be really honest. And people might know Game of Thrones and all that, but it's not really out there. And I think there's so much opportunity to share the beauty of Dubrovnik, and that's I think an opportunity for us to spread that message, because I'm still in awe. I didn't expect none of this. Priveli smo kraju i ovu emisiju. Nove turističke priče pripremamo već za iduću nedjelju. Doviđenja. Doviđenja.